Bok, ja sam Kristina Kuzmić, rođena sam u Zagrebu, odrasla sam u Osijeku, a sada živim u Kaliforniji. Godinama snimam video zapise o usponima i padovima života i roditeljstva. Prošle sam godine napisala svoju prvu knjigu i jako me raduje što mogu objaviti da je sada dostupna i na mom materinjem jeziku. Uzbuđena sam zbog toga jer mi moji korijeni, odakle dolazim, puno znače. Prve dvije rečenice u mojoj knjizi kažu: postoji naziv za ono kad ne ide sve onako kako ste si zamislili. Zove se život. I to je definitivno istina za moj život. Ako ste se ikada osjećali sami, nesvaćeni, nedostatni, ako vam se nepredvidljivi kaos života s vremena na vrijeme činio neukrotiv, ako trebate nadu i humor ili podsjetnik da nastavite ići naprijed, ova knjiga je za vas i bila bi mi čast ako biste je pročitali. Hvala vam na podršci, jedva čekam svoje sljedeće putovanje u našu lijepu Hrvatsku i volim vas sve više od svježeg, toplog kruha. Ozbiljno, to je stvarno velika ljubav.